ode previše, da nekad i odajete neke vojne tajne, da tako kažem. Dakle, ja ono što sam rekao, brojno stanje i stanje materijalno-tehničke opremljenosti su klasificirani podaci. Mislim da to predsjednik jako dobro zna, ako ne zna, onda bi molio ove njegove savjetnike da ga upozore. Pogotovo ljudi kad mu daju informaciju u dobroj namjeri kao predsjednik Republike, kao vrhovnom zapovjedniku, da bude upoznan sa stanjem i planovima što se radi, mislim da mora biti upozoran šta taj podatak znači. Šteto je takve objave ili možda mogu biti koriste u smislu guranja da se popravi brojno stanje tamo gdje je loše? Dakle, ovako, takve izjave ne mogu popraviti brojno stanje, može ga prije svega jedan konstruktivan rad Ministarstva obrane, glavnog stožera. Na zahtjev glavnog stožera se rade sve nabave, svi planovi, radimo ih zajedno u suradnji. Oni moraju imati podršku prije svega u vladi, kroz proračun što imaju. Treba imati kroz sabor, što smo vidjeli da kada je bila davanje suglasnosti, odnosno potrebna dvotrećinska većina na vojnu vježbu, odnosno vojnu misiju EUMAM za pomoć Ukrajini, gdje smo vidjeli da pojedini saborski zastupnici su zakazali svom zadatku, nisu se pojavili, ali isto tako predsjednik Republike kao vrhovni zapovjednik morali slušati ono što mi je glavni stožar govorio, a to je da je želja Hrvatske vojske biti uključena u takvu misiju, da jednostavno sjedimo na časničkim pozicijama u Briselu, u Njemačkoj, u Poljskoj, da Hrvatska vojska bude rame uz rame sa svim saveznicima i partnerima kao i dosadašnjim vježbama i aktivnostima. A ono što je bilo loše u toj cijeloj priči, da je prije svega stavljao upitnik na proceduru podnošenja mene, odnosno zahtjeva ministra obrane prema njemu, što vidimo recimo prošli tjedan da to nije bio problem kod ostalih vježbi i aktivnosti. Mislim na taj način da je dovedena Hrvatska vojska da prije svega im u Saboru tumače njihovu odluku i potrebu, želju, cilj, misija kojima su do sada Hrvatska vojska bila i pokazala uistinu razinu svojih zadaća. Mislim da su dovedeni bez veze pred jedan čin koji uistinu Hrvatskoj vojsci nije bio potreban. I na taj način tumačim i ovo vaše pitanje.